Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Štrakon možemo armirati nadvoj iznad prozora ili iznad vrata. U ovom slučaju pritisnut ću na gredu, odnosno nadvoj koji se nalazi iznad ovih vrata velike dužine i promijenit ću mu ime iz BIM 2 u nadvoj. Nakon toga vidimo kako u donjem dijelu imamo jedan temelj, sa strane imamo zidani zid, iznad prozora, odnosno iznad ovih velikih vrata, imamo jedan nadvoj. Idemo armirati taj nadvoj. Prvenstveno ćemo staviti vilice. Armaturi uzimamo B500B, uzimamo Fi8 ili Fi10 vilice, u ovom slučaju Fi8, odabiramo vilice i zaštitni sloj betona ćemo staviti 2 cm. Vilice polažemo uzdužno, po istom razmaku, i stavit ćemo da su udaljeni od krajeva, u ovom slučaju 10 cm s ove strane. I ukupno će i biti svako 10 cm, odnosno svako 15 cm. Gasimo komandu na desni klik i prelazimo na postavljanje šipki unutar vilica. Uzimamo Fi10 šipke, idemo na wire. Zaštitni sloj betona ćemo staviti 3,5 cm kako bi nam ušlo unutar vilica. I vrlo bitno je da pritisnemo ovu zadnju komandu sa točnicom desno kako bi se armatura promatrala s oba aspekta, odnosno kako armatura ne bi prolazila jedna kroz drugu. Postavljamo šipku dolje, isto tako gore. Prvenstveno stavljamo dolje dvije šipke. Udaljenost moramo smanjiti jer nam se zato šipke ne vide, to nam je ostalo od samih vilica. Postavili smo dvije šipke u donju zonu, isto tako ćemo staviti i dvije šipke u gornju zonu. 3.2 je udaljenost od kraja desne i lijeve strane. Vidimo kako smo položili dvije šipke u donju zonu, sada prelazimo isto to odraditi u gornjoj zoni. Uzimamo Fi10, postavljamo gore također dvije šipke na isti način i na desni klik gasimo komandu. Ovdje vidimo kako smo greškom u donjoj zoni stavili Fi12, međutim dva puta ako pritisnemo na te šipke vidimo kako i možemo promijeniti konfiguraciju ili u ovom slučaju Fi same šipke. Pritišćemo na nadvoj iznad samih vrata. Odlazimo na armaturu kako bi ugasili ostale alere i vidimo kako možemo sada armirati isključivo gredu, kao što smo to do sada i radili. Različiti su načini armiranja nadvoja, ja ću samo uzeti jedan od njih kako bi vam prikazao kako ne moramo samo standardno armirati, međutim možemo koristiti zakrivne šipke. 4 vilice ću odmaknuti s lijeve strane, te ću staviti prema dolje. Razmak 2 vilice, povuću do kraja i namjerno neću draviti simetrično, nego ću sa desne strane ostaviti razmak od 5 vilica. Kako bi vidjeli da u iskazu armature Štrako ne prepoznaje samo pod navodnicima simetrične elemente, nego i različite savijene šipke i savijene mreže ili sl. Pomakli smo šipku, znači s lijeve na desnu stranu, namjerno smo stavili da nije potpuno simetrična, s lijeve strane smo ostavili 4 polja, a s desne strane, odnosno lijeve strane smo ostavili 5 polja, savijene šipke, tako da ćete vidjeti u iskazu armature da Štrakon prepoznaje različite i nesimetrične šipke, elemente i sl. U ovom dijelu bi ja još izveo hook, odnosno zakrivljenje same šipke na krajevima, te ćemo vidjeti kako ćemo to odraditi. Pritiskom na samu šipku odabira se šipka, te idemo na reinforcement i na dio edit general, odnosno hook. Ovdje možemo staviti hook angle na primjer 90 ili u ovom slučaju 180. I vidimo kako se ta šipka na kraju zakrivila. Isto tako ćemo odraditi sa druge strane. Stavljamo 180 stupnjeva i vidimo zakrivljenje same šipke. U gornjoj zoni možemo odraditi isto po 90 ili po 180 stupnjeva. Odabiremo šipke koje želimo saviti. Iste smo savili pod 90 stupnjeva, te ove u sredini također možemo zadržati pod 90 stupnjeva ili ih ostaviti onake kakve jesu. Međutim, uvijek je bolje izvršiti hook, odnosno zakrivljenje na samim krajevima.
Nakon što smo odradili sve u Cube modelu, možemo otići na 3D model i zakrepiti same šipke, ukoliko za to postoji potreba, jer sada vidimo da nam nisu skroz simetrične, međutim to ćemo odraditi neki drugi put. Izvezli smo kao i sve do sada u 2D radioničke nacrte, idemo sada na kotiranje same armature i šipki. Znači 23 fi 6 na 15. Nakon toga vidimo kako smo kotirali sve šipke koje se nalaze unutar ove grede ili nadvoja. 2 fi 10, 2 fi 10 u gornjoj donjoj zoni, te 2 puta po 1 fi 10 na 15, u ovom slučaju same zakrivljene šipke. Nakon toga prelazimo na poprečni presjek, idemo na standard, povlačimo sa gornje na donju stranu, sa donje na gornju ili sa desne na lijeve, lijevu na desnu kako bi izvukli poprečni presjek. Ovdje vidimo kako nismo zapravo simetrično stavili u donju zonu same šipke, međutim to preko konkret kamera ili preko manualnog pomjeranja šipki možemo popraviti u Cube modelu. 2 fi 10 u donjoj zoni, 2 fi 10 u gornjoj zoni i vilice 23 fi 6 na 15. Također, tu su i dvije šipke koje smo dodali manuelno. Fi 10 koje se savijaju, zapravo vidjet ćemo kako u iskazu armature. I sada možemo preći na pregled crteža i na iskaz same armature i tablične zapise. U ovom slučaju manuelno želim popraviti kotiranje koje smo izveli na jedan ili na drugi način. Uglavnom vi prilagođavate vaše crteže kako vam odgovara. Prelazimo sada na 1:1 prikaz, odnosno da nam i vilice kao šipke budu realno prikazane. Nakon toga možemo 2 puta ako pritisnemo izvući iskaz same armature. BR group, 2 puta pritisnemo bilo gdje na crtež, izvučemo sam iskaz bilica, šipki, mreža ili slično što nam već u projektu ima. I nakon toga 4 komande ispod vidimo zapravo tablicu gdje možemo izvući sve potrebne zapise, radioničke spise, zatim iskaz armature, količinu materijala koju koristimo i slično u našem samom projektu. Postavljamo tablice na željeno mjesto i nakon toga možemo izvršiti pregled samih tablica i samih radioničkih nacrta. Ovdje vidimo iskaz armature, količinu materijala koje koristimo i sve ono što je potrebno u radioničkoj dokumentaciji. Vraćamo se na 2D radionički nacrt, njega možemo povući lijevo, 3D cube vidimo desno. I vidimo kako smo dobili radioničke nacrte za ovaj nadvoj u ovome slučaju. Tako isto za nadvoj vrata, za nadvoj prozora. Ovo je jedan samo od načina armiranja.